Unutar naše tablice u stupcu A gdje su imena i prezimena, mi želimo u stupac B izdvojiti samo prezime. To onda radimo na način da se pozicioniramo u ćeliju B2, stavljamo znak jednakosti i krećemo sa funkcijom write koja će nam uzeti iz desne strane određeni broj znakova. Pa pišemo write i otvorimo funkciju. Unutar funkcije write imamo dva argumenta, text i numchars. Prvi argument tekst iz koje čelije mi želimo izvući određeni broj znakova s desne strane pa stisnemo na ćeliju A2. Nakon toga stavimo točka zarez gdje imamo drugi argument num chars. Koliko znakova želimo izvojiti s desne strane? Pošto svako od ovih prezimena ima različiti broj znakova, ne znamo. Pa moramo prvo prebrojati koliko uopće znakova imamo unutar naše ćelije. Recimo Ivan Horvat ima 11 znakova, moramo prebrojiti koliko ima, znači 11 i oduzeti sa onim koliko nam je do razmaka Razmak nam se nalazi na petoj poziciji pa je 11 minus 5 da dobi funkcija write da želimo zadnjih 6 znakova E onda to napravimo unutar num.chars na način da prvo prebrojimo pomoću funkcije len, to je skraćenica od length dužina Funkcija len nam je vrlo jednostavna jer ima samo jedan argument, tekst, gdje mi želimo prebrojiti znakove. Želimo prebrojiti znakove u čeliji A2. Zatvaramo zagradu sa shift 9 i taj ukupan broj želimo oduzeti sa onim gdje nam se nalazili razmak. Pa stavljamo minus, find i otvaramo funkciju find. Unutar funkcije find imamo tri argumenta. Find text, within text i start nam. Find tekst. Šta mi tražimo? Tražimo gdje nam se nalazi razmak. Pa pod navodnim znakovima, Shift 2, stisnemo Space. I opet stavimo Shift 2. Znači, tu smo dobili razmak što tražimo. Idemo u sljedeći argument na način da opet stisnemo točka Zarez. I u drugom argumentu vidim tekst u kojem tekstu, u kojoj ćeliji mi želimo pretražiti taj naš razmak, pa opet stisnemo na ćeliju A2. Nakon toga stisnemo točka zarez da uđemo u zadnji argument start num gdje e, nas on pita zapravo od kojeg znaka želimo krenuti na pravi pretraživanje. Mi želimo od prvoga pa stavimo 1. Zatvaramo zagradu sa shift 9 i zatvaramo zagradu od vanjske funkcije right. Stisnemo enter i dobimo prezime horvat. Sada da nam se ispiše i za sve ostale redove, desni donji kut, crni križić, dva puta kliknemo i automatski nam se ispišu prezimena i za sve ostale redove.